hogy itt lehetünk a Nemzeti Színházban. Cíl Pétok Fesztivál a národnostných kázališta jelenlét je potaknutý, podržatý i razvíjatý národnostnú kázališnú umietnosť na národnostným jazycima u Mađarskoj, pomoči u izgraní národnostných väza i väza s mađarským kázalištima i strukom te međunárodných kázališných väza. Festival prúža príliku, da sa národnostná kázališná umietnosť uz vlastitú publiku predstaví široj javnosti. Domáčin ovogodišňak festivala bilo je Národno kázalište u Budimpešti. És hát rögtön azzal kezdem, hogy nagyon büszke vagyok, hogy ez a fesztivál itt otthonra talált nálunk, és remélem, hogy a résztvevők jól érzik itt magukat, mindent elkövettünk annak érdekében, hogy ez így legyen. Divanilo se posli, da je teta umrla na svijet. To nisam čula. Ne, ne. A zima pa nisi osjetila. Hrvatsko kazalište Pečuh je sudjelovalo na festivalu národnostnih kazališta Jelenlit s predstavom Bunjevački bluz, saga o svitu koji nestaje, autora Tomislava Žigmanova, u režiji Slavena Vidakovića. Narečena predstava imala je svoju premijeru mjeseca siječnja, ali zbog pandemije nije se baš igrala. Pa predstava Bunjevački bluz u režiji Slavena Vidakovića je zapravo, dobro kaže njen podnaslov, saga o svitu koji nestaje. Znači, to je jedna predstava o narodu ili bunjevačkom jeziku koji polako nestaje. Mislim da je to važna tema da govorimo o tradiciji, o ljudima koji su živjeli na tim salašima. I publika je do sad jako toplo prihvatila predstavu. Imali smo premijeru, znači, u 12. mjesecu prošle godine, igrali smo je do trećeg mjeseca, dokle nije počela ova situacija. Zato su mu i bili podatni. Kako u svom kazališnom prikazu predstave piše Branka Pavić-Blažetin, zbirka pjesama Bunjevački bluz nastala je 2002. godine uz pokušaj prikaza osjećaja kod bunjevačkih Hrvata koji je razmjerno rijetko bio tematiziran, taj tragičan bunjevački element. Naime, uz poetiku bunjevačkih Hrvata vezivalo se veselje, radost, ali i komediografsko prikazivanje neke vrste jeftine patetike, dok Žigmanov u književnosti tematizira oporo, nesretno, tragično, sve ono što je život, ali je bilo razmjerno rijetko tematizirano. Bunjevački bluz pokušao je dekonstruirati s jedne strane tu vrstu lake komediografske tematizacije bunjevačkog života, a s druge strane ukazati i na taj sve prisutni segment tragičnosti. Teško ću je glumcima zadao bunjevački idiom. Naravno, jako je važno tko se razumije i tko cijeni jezik i povijesnu baštinu bilo koje zemlje ili kulture. Ovo je jedno osvještavanje nekog zaboravljenog, već polako mogu reći vrijeme koje se zaboravlja polako, i zato napominjem, opet mi smo tu da se to podsjete ljudi i to. Imali smo lektora koji nam je pomagao za narječje i za bunjevački, naravno nismo ga 100% mogli svi onako kako i slušali smo lokalne ljude da malo uđe to, i je, potrudili smo se, napravit ćemo koliko možemo taj bunjevački, ali da, uglavnom cijela priča, ajmo reći, ako se to dobro i odigra i ako bude zanimljivo, što je, i lijepa je predstava. Uvijek me mama vodila na šišanje pred tavan kucko proštenje da idem ošišan. Festival narodnostnih kazališta je prilika za narodnostna kazališta u Mađarskoj, tako i hrvatskom kazalištu Pečuh, da svoj rad prezentiraju širem krugu publika u Budimpešti. Uz to, velika je čast nastupiti na daskama Mađarskog narodnog kazališta. Što znači nama? Naravno, to je velika stvar u životu jedne takve institucije Hrvata u Mađarskoj, da možemo nastupati na takvom velikom festivalu i pogotovo u jednom narodnom kazalištu, u Narodnom kazalištu u Mađarskoj. Jako smo ponosni. I ponosni smo i zbog toga što sa našom predstavom, novom predstavom, možemo biti tu nazočni na tom festivalu i to odigrati, naravno, na našem maternjem jeziku, hrvatskom jeziku. Hrvatsko kazalište Pečuh i u ovoj kazališnoj sezoni sprema nove predstave. Jedna je komedija Mire Gavrana, Muž moje žene, a druga je pučki komad Zoltana Gatojija, Krunice. Uz to, među planovima su i gostovanje u naseljima gdje žive Hrvati u Mađarskoj.